U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela, život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega,
Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelomu svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelomu svijetu. O krvi i vodo, što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdam se u tebe. Mario, majko milosrđa, moli za nas. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Smiluj se nama i cijelomu svijetu, Gospodine.
Gospodine smiluj se. Gospodine smiluj se. Kriste smiluj se. Kriste smiluj se. Gospodine smiluj se. Gospodine smiluj se. Kriste čuj nas. Kriste čuj nas. Kriste usliši nas. Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Milosrđe Božije, ti neshvatljiva tajno presvetoga trojstva, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, ti izrazu njegove najveće moći, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje si se objavilo u stvaranju nebeskih duhova, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje si nas izništavila pozvalo u život, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje obuhvaćaš čitav svijet, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nam daruješ besmrtan život, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nas zaštićuješ od zasluženih kazna, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nas oslobađaš od bijede grijeha, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nam u riječi što je tijelo postala daruješ opravdanje, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje se na nas izlijevaš iz rana Kristovih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nam izvireš iz presvetoga srca, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje si nam dalo presvetu djevicu za majku milosrđa, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, vidljivo u ustanovljenju crkve koja obuhvaća cijeli svijet, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, vidljivo u ustanovljenju i dijeljenju svetih sakramenata, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, neograničeno u sakramentu krštenja i pokore, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, neizmjerno u sakramentu oltara i svećeništva, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje si nas pozvalo k svetoj vjeri, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, u obraćanju grešnika, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje posvećuješ pravednike, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje usavršuješ svete, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, vrelo bolesnicima i patnicima, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, utjeho i blago svih onih koji su skršena srca, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, ufanje onih koji očajavaju, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje uvijek i svugdje pratiš sve ljude, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nas ispunjaš milostima, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, mire umirućih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje nas čuvaš od paklenoga ognja, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, koje olakšavaš patnje dušama u čistilištu, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, ti slasti i neizmjerna radosti sviju svetih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, beskrajno u svim tajnama vjere, uzdam se u tebe. Milosrđe Božije, neiscrpivi izvore čudesa, uzdam se u tebe. Bog je milosrdan i pun samilosti, spor na srdžbu i pun dobrote. Zato ću dovijeka pricati milosrđu Božijemu. Pomolimo se. O vječni Bože, čije je milosrđe neistraživo i čije je blago smilovanja neiscrpivo, milosno pogledaj na nas i umnoži u nama svoje milosrđe, da u teškim trenucima ne očajavamo i ne budemo obeshrabreni, nego da se predamo s velikim povjerenjem u Tvoju svetu volju,
koja je sama ljubav i smilovanje. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Kralju milosrđa, koji nam s Tobom i Duhom Svetim iskazuje milosrđe u sve vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.